projekt SWIT, jačanje ženskog poduzetništva, i službeno je okončan završnom konferencijom na imanju poljoprivredne zadruge Ergela Višnjica. Godinu dana edukacija, učenja, primjene u praksi, putovanja i širenja novih vidika došlo je kraju. Glavni cilj projekta zapravo bio je smanjiti nezaposlenost u Virovitičko-podravskoj županiji kroz povećanje zapošljivosti skupine nezaposlenih žena u dobi od 25 do 49 godina, ali također i povećati svijest o batatu kao izuzetno zdravoj namirnici i o potrebi organske proizvodnje batata. Završna konferencija bila je ujedno prilika za rezime posljednjih godinu dana. Vidra je s provedbom ovog projekta započela 28. lipnja prošle godine. Odobren je u sklopu programa IPA 4 razvoj ljudskih potencijala, a Europska unija u fondu većem od 100.000 eura sudjeluje s gotovo 90% sredstava. Partneri na projektu bili su poljoprivredna zadruga Ergela Višnjica, zatim međimurska tvrtka Centar Balog i poljoprivredni fakultet u Osijeku. Višnjica je ujedno bila i jedan od inicijatora čitave priče, jer je njihova proizvodnja batata najsvjetliji primjer svega o čemu SWIT govori. Batat je jedna od kultura koja se pokazala vrlo perspektivna, ali i odgovarajuća za tip tla koji nas okružuje, i onda je sve krenilo dalje. Kako nakombinirati proizvodnju koja će biti osnažena pravilnim redoslijedom prethodnih kultura, i odatle ta ideja da ide se sa starim sortama žitarica pa ljekovitom biljem, kod nas je to kamilica u ovom slučaju bila, pa onda buče pa batat. Uz pomoć Hrvatskog zavoda za zapošljavanje od kolovoza do listopada odabrano je 36 žena koje će sudjelovati na aktivnostima projekta. Prvenstveno su prošle poljoprivredne radionice. Na njima su učile o uzgoju batata, buče, kamilice i pira, o analizi tla. Uz teorijski prošli su i praktični dio u plastenicima i na njivama. Za polaznice radionica je bila prigoda za stjecanje novih znanja i vještina, korisnih i praktičnih za konkretan i samostalan uzgoj biljnih kultura. Došla sam jer dugo sam nezaposlena i mislila sam da ću tim sudjelovanjem u tom projektu ipak osigurati neku bolju budućnost sebi i svojoj familiji. Znači, da se preorijentiramo u proizvodnji. Prvenstveno me buča zanima, mada je prioritet batat, i batat je izuzetno interesantan, ali buča mi se nekako čini isplativijom. Naučili smo puno toga o bučama, o batatu, u biti najviše o tome, a malo manje o kamilici i o piru. Savjetodavni i edukacijski dio odradili su stručnjaci iz Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku. Tim sa Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku je dao jedne osnove proizvodnje, znači tehnologije, krenuši od same tehnologije upoznavanja kulture, zatim pripreme tla, analize tla, što se zapravo sve treba znati. Isto tako, ono što je neminovno, to je obrada tla i konačno bolesti i štetnici u samoj proizvodnji. Višnjica je tijekom projekta osigurala prostor, stručnjake i mehanizaciju za sve radionice. Tijekom završne konferencije omogućili su i potpisivanje predugovora za sudionice projekta SWIT. Njih 11 potpisalo je predugovore s poljoprivrednom zadrugom Ergela Višnjica i tako stvorilo preduvjete za kooperantski posao za sljedeću sezonu. Planiram potpisati predugovor, a hoće li se realizirati, to nisam još definirala konačno, ali u svakom slučaju da. Iznimno mi je drago da upravo ona ciljna skupina, to su teško zapošljive osobe, u ovom slučaju su to prije svega žene sa ovih ruralnih područja, će dobiti alat, oruđe u ruke s kojim će ipak moći pokušati, ja vjerujem, i ostvariti taj svoj pokušaj, da si nađu posao ili dodatno zanimanje u svoje poslove. Kooperacija s Višnjicom i započinjanje vlastitog posla san je svih sudionica projekta SWIT. S novim znanjima, konkretnim iskustvima i samopouzdanjem koje su stekle posljednjih godinu dana, zacrtanom cilju nikada nisu bile bliže.